Slušajte vijesti iz života crkve. Može li Papa Franjo obnoviti crkvu? Bila je tema okrugloga stola koji je Večernji list danas organizirao u Novinarskom domu u Zagrebu. Izlagali su profesor dr. Petar Kuzmić, doktorica teologinja Ana Marija Grinfelder, profesorica Jadranka Brnčić i profesor dr. Predrag Matvejević. Umirovljeni profesor Zagrebačkog KBF-a dr. Juraj Kolarić istaknuo je što očekuje od novoga pape. Prvo, papinski primat povijesno i sociološki pravno, da li je on de jure divino ili jure humano, osmisliti. Drugo, redefinirati sakramentalnu ulogu žene u katoličkoj crkvi, tu je pitanje ređenja žene za svećenice i pristup žene crkvenim službama. Treće, obiteljski moral treba također preispitati i s tim u svezi i pitanje rastavljenih. Četvrto, osuvremeniti evangelizaciju i prilagoditi je suvremenom svijetu brzih i neočekivanih promjena. Peto, reformirati i dalje internacionalizirati rimsku kuriju koja se mora početi ravnati geslom više služiti, a manje zaslužiti. Šesto, kreativni dijalog s kršćanima na drugi način i otvori se još više ekumensku vijeću crkava u Ženevi i tražiti modus kako katoličku crkvu ipak dovesti što bliže ekumensku vijeću crkava u Ženevi. Dr. Kolarić je zaključio. Papa Franjo je već zakoračio na put tog manjeg brata Franje Asiškoga, postaje pomalo i sve glasnije i očitije metafora za biblijske riječi: Gospodine, učinio si me popunjavateljem pukotina u crkvenim zidinama i graditeljem cesta do ljudskih srdaca i naselja. Povod okruglom stolu bila je knjiga Drage Pilsela Franjo